Vršilac dužnosti direktora Federalnog zavoda za javno zdravstvo Siniša Skočibušić osvrnuo se na činjenicu da brojke zaraženih koronavirusom blago rastu u federaciji, kao i u susjednim zemljama, tako da je, kako ističe, zaočekivati da će četvrti talas pandemije zahvatiti i federaciju. Poručuje da je vakcinacija najučinkovitija mjera za ublažavanje četvrtog vala. Osobito je važno da se odazovu na cijepljenje građani stariji od 60 godina, s obzirom da znamo da u Federaciji Bosne i Hercegovine upravo je smrtnost najviša u toj starijoj populaciji iznad 60 godina. No da bismo ostvarili kolektivni imunitet i da bi imali element solidarnosti između međugeneracijske, potrebno je da se svi cijepimo, jer znamo da cijepljenjem sigurno imamo pozitivan učinak u smislu da će biti puno manje umrlih, puno manje teško bolesnih koji će morati ići u bolnice, a oni koji se i ako se razbole bit će ili asimptomatski ili sa blagom kliničkom slikom. Najavio je da će u ponedjeljak biti održan sastanak Odbora za koordinaciju plana vakcinisanja Federacije Bosne i Hercegovine, na kojem će se razgovarati i o otvaranju vakcinisanja prema društvenim grupama, koje bi sada trebale ući u plan vakcinisanja, ali i svih pojedinaca koji se žele vakcinisati i kojima će sada biti dostupnije vakcine.